načelnik općine Centar je ovo jedan u nizu njegovih projekata kao predstavnik lokalne zajednice prepoznao pomoć mladim ljudima do 35 godina života sa područja općine Centar. Za tu priliku su izdvojene 100.000 konvertibilnih maraka i taj projekat se nastavlja i 2018. godini. Biće raspisan javni poziv, eto prilika da se izađe u susret mladima da riješe svoje stambeno pitanje, znači koji prvi put rješavaju stambeno pitanje. 14 je bilo ljudi ukupno, kasno smo raspisali ovaj oglas, zato će biti 2018. godine, čim na sjednici općinskog vijeća se usvoji ova odluka, odmah ćemo raspisati javni oglas i bit će cijele godine on otvoren, tako da će imati onaj priliku da se veći broj javi. U moru nekakvog sivila danas i apatije koja vlada među mladim ljudima, da je ovo vrlo lijepo, pohvalno i jedan veliki poticaj mladim ljudima da ostanu, žive i stvaraju u ovoj našoj državi.